Sutra kreće novi režim blokovskog parkiranja u Zagrebu. Do sad poznate parking zone podijeljene su na blokove, a povlaštena karta za parking vrijediće samo u krugu od 500 metara od mjesta stanovanja. Vozači se mogu odlučiti hoće li kupiti kartu za svoj ili susjedni blok. Dok gradonačelnik poručuje da očekuje da svi poštuju nova pravila, raste nezadovoljstvo građana zbog manjka parking mjesta i ogromnih gužvi. Očajna gužva. Ne moramo voziti. Evo, sad smo pure se vozimo da bi došli do ovog parkinga ovdje. A bit će ovdje 5 minuta, idem dalje. Sa ovo smo jedva našli što smo sad stigli. Cijelo prije podne se vrtimo ko onako da ne možemo naći mjesto nikako. Pa ako si u gradu, moraš ići u garažu. Katastrofa. Evo, iz Vrapča za sat vremena sam došao. Trenutno polažem, tako da još uvijek ne vozim. Usudite se stati u ove zagrebačke gužve? Pa kad sam krenuo voziti, skupljam sate, pri kraju sam, uskoro trebam polagati i onako zanimljivo je, moram priznati. Nije baš mi se jedno. A ono, mislim, ako tu naučiš, onda ti je bilo gdje voziti stvarno smiješno. Teo Mihanović ima detalje. Teo, očekuju li Zagreb onda sutra parkirni kaos i tsunami kazni? Ana, iz grada nam naglašavaju, u proteklih 10 godina broj registriranih vozila u Zagrebu narastao je za čak 100.000. Gradske prometnice takvu situaciju ne mogu podnijeti. Zato o rješenjima za prometni kaos razgovaram sa zamjenikom gradonačelnika. Dobrodošli u program RTL-a. Dakle, očekuje li građane sutra kaos? Ne, ne bih rekao da ih očekuje kaos, dapače idemo prema redu. Sutra se uvodi sustav blokova, dakle uz postojeće zone dobit ćemo još jedan sloj, da tako kažem, teritorijalni, a to su blokovi, 23 bloka. Svi će automatski biti dodijeljeni svom bloku i već su oznake po tablama u naseljima. Na pojedinim oznakama za zone su sada već i oznake u ko se nalazi u kojem bloku, tako da mislim da neće biti zabune, neće biti kaosa. Dakle, ako neka od osoba sa povlaštenom kartom parkira van svog bloka u narednim danima, hoćete li odmah krenuti s kaznama? Nećemo biti prerevni, daćemo im neki grace period, ali neću reći koliko. Dakle, iza nas se nalazi i kontrola parkiranja. Na koji način će ovo vozilo uvoditi red u parking? Ovo je jedna vrlo sofisticirana sprava, vozilo koje se zove Scan a Car, koji na sebi ima 6 kamera koje mogu u trenu očitati nepravilno parkirana vozila, čak i u vožnji. Dakle, čak i do 50 na sat u vožnji može to očitati i on je nadopuna prometnim redarima, dakle, kojih i dalje nemamo dovoljno. Ovo vozilo je jedna, kažem, sofisticirana igračka koja može očitavati nepropisno parkirana vozila u mirovanju ili u vožnji. Građani nam se i dalje žale na prometne gužve, na prometni kaos u gradu. Radovi su i dalje aktivni. Jeste li mogli biti brži? Ne, zato što ne može se sve odraditi u ljetnom periodu. Grad je velik, grad je kompleksan, grad je zapušten. U prethodnim upravama zaista se nedovoljno ulagalo u prometnu infrastrukturu, kao i sve ostalo. I ne mogu se svi radovi stisnuti u ta 3 ljetna mjeseca. Mora se raditi i izvan tog perioda. U jednom trenutku je čak po ljeti bilo aktivno 100 gradilišta paralelnih. Dakle, i nismo mogli više preko tog broja, nego se nešto moralo prolongirati i u ovaj period u kojem smo sad. Recite nam još zone za parking na ovaj način sa povlaštenim kartama i blokovskim parkiranjem. Sada se prilično smanjuju. Hoćete li možda i smanjivati cijene shodno tome? Cijene ostaju iste. Smanjuju se, ali isto tako se i smanjuje vrijeme traženja parkirnog mjesta, jer više nema, kako da kažem, konkurencije. Sada su stanari mogu u svom bloku lakše naći parking. To se posebno odnosi na centar grada. Ja vjerujem da će u tjednima i mjesecima koji će doći građani toga postati svjesni. Zašto nećete smanjiti cijene? Cijene su i sada jako niske. Dakle, za povlaštenu kartu 13.30 za prvu zonu, 5.30 za drugu i 3.30 za žutu. Mislim da su zaista, zaista povoljne cijene. Hvala vam na ovom razgovoru. Dakle, Zagrepčani, od sutra oprez kreće novo blokovsko parkiranje, a možda će vas u prekršaju uhvatiti upravo i ovakav tip vozila iza mene. Rješenje gradske uprave je tu. Vidjet ćemo što će pokazati praksa. Hvala ti, Tea.